Oca i Sina i Duha Svetoga. Dragi hrvatski narode, jedinstveni događaj koji se dogodio u Vozanskom. Hrvatski branitelji rađe su se smrzli nego predali. 30 godina hrvatske države nisu ništa učinili da bi dostojanstveno odali počast žrtvama Vozanskog i okolice. Dakle, nisu oni samo za vrijeme Turaka u Drugom svjetskom ratu fašistički razbojnici Kraljevine Jugoslavije pobili su i otjerali većinu Hrvata iz ovih krajeva. U Titinoj Jugoslaviji u Drugom svjetskom ratu isto tako dogodilo se na današnji dan. Nema na hrvatskoj televiziji što se dogodilo ni jučer ni danas. Dakle, hrvatska televizija nije popratila da li to Nova, da li to RTL ili bilo koja, ali mene zanima nacionalna televizija koja nije objavila, koju mi plaćamo. Objavljivaju Pupovca i srpske koljače koji su klali hrvatski narod, ali kad treba hrvatske branitelje objaviti i reći par riječi o njima, to nema. To se zataškava, pa izgleda tako kao da živimo u Jugoslaviji, ne u hrvatskoj državi. Istina je da oni koji su branili državu ne vladaju Hrvatskom, nego oni koji su dezertirali. München bojna, London bojna, Brisel bojna ili kako su se već nazvali. Jugoslavenski oficiri, kad su vidjeli da ne mogu slomiti hrvatske branitelje, onda su se uključili u obranu Hrvatske. Ne u obranu Hrvatske, ne u obranu vlastitu, jer su se bojali lustracije. Međutim, ubili su one koji su htjeli provesti lustraciju, tako su oni danas na vlasti i ostaju dalje na vlasti. Hrvatski narod, ne znam, jesmo mi volovi, ili ne mogu više shvatiti da biraju takve ljude koji u 30 godina ništa, ama baš ništa za hrvatski narod i hrvatske branitelje nisu učinili. Mošo Pijade Šeks, to je drugi Mošo Pijade koji je bez referenduma uveo Hrvatsku u Europsku uniju. Dakle, preko 600.000 Hrvata je prodao Europskoj uniji. To su na stotine milijardi vrijednosti, a mi limuzinu dobivamo od Europske unije. I kaže, nama je Europska unija donijela nešto. Nama Europska unija nije ništa donijela, nego je samo odnijela i oduzela. NATO da, ali Europsku uniju ne. Predsjednik autotone Hrvatske stranke prava, kad smo zajedno na trgu demonstrirali protiv Europske unije, skočili su kod tigrovi, na njega njih 5-6, iščašili mu rame, kralježnicu povrijedili. Dakle, oni koji su se borili za Hrvatsku i bore se za Hrvatsku i danas su za njih neprijatelji. Danas smo na listi, na crnoj listi. Dakle, treba nas ukloniti, likvidirati ili ne znam kako. Nekoliko puta su pokušali, valjda dragi Bog nije htio da nas ubiju. A ja vjerujem da će oni pokušati opet. I želim se pozdraviti sa hrvatskim pozdravom, Bog i Hrvati, živjela slobodna i neovisna država Hrvatska, živio hrvatski narod. Slava svim hrvatskim braniteljima koji su položili život na oltar domovine. Koji Oca i Sina i Duha Svetoga.